Kad smo još mali, treba nam netko ko će nam dati snagu, a nekima od nas snaga treba više nego drugima. Zato je INA svoju tradicionalnu donaciju zdravstvenom sustavu i ove godine odlučila usmjeriti djeci. 2023. godine 200.000 eura donirano je dječjim odjelima i rodilištima u bolnicama diljem Hrvatske. Pomoć je stigla u Zagreb, Split, Rijeku, Osijek, Dubrovnik, Sisak i Bjelovar u ukupno 9 različitih institucija. U dječjim bolesničkim sobama renovirani su namještaj i oprema. Nabavljeni su i popravljani važni medicinski uređaji. Renovirane su dječje blagovaonice, jer svakome od nas na životnom putu zatreba netko ko će nam dati snagu. Zato je tu INA.